Bog, kako ste? Ja sam dr. Aleksandre Mota, fizioterapeut, osteopat i autor knjige Segredos da coluna sem dor. Želim vas nešto pitati. Imate li bol u ramenu, bol u rukama? Poznajete li nekoga tko ima takve bolove? Zato ostanite uz mene, jer ću vam u ovom videu pokazati kako ublažiti bolove u ramenima i rukama za samo 3 minute. Obično, oni koji imaju neki problem s ramenom, bilo zbog burzitisa ili tendinitisa, imaju jednu zajedničku tegobu, a to je bol u zglobu ramena koja se ponekad spušta niz ruku. I te boli obično dugo prate te osobe. Te bolove obično imaju oni koji puno rade rukama, kao što su frizeri, učitelji ili oni koji rade gotovo bez ikakvog pokreta u ramenima, kao oni koji rade na računalu tipkajući, gdje je sav pokret u zapešću, šakama i rukama, a ne u ramenima. Dakle, idemo. Prva stvar koju ćete napraviti je pronaći neki stol ili nešto na što možete osloniti ruku kako bi ruka bila potpuno opuštena. Druga stvar, pomicat ćete kožu preko mišića. Kako se to radi? Otvorenom rukom stavite je na rame i klizite s jedne strane na drugu. Detalj je da ruka klizi po koži tek na kraju pokreta. Koža klizi preko mišića, tetiva, a vi to radite spuštajući se do lakta. Zatim se ponovno penjete i ponavljate taj pokret 3 puta. Spusti uspon je jedno ponavljanje, ponovite 3 puta. Drugi pokret je sličan, samo što umjesto da klizate kožu preko mišića, pokušat ćete uhvatiti kožu zajedno s mišićima i podići ih. Povucite na jednu stranu, držite 10 sekundi, zatim povucite na drugu stranu i držite 10 sekundi. Na sljedeći način, počnite tamo od vrha ramena. Stisnite, uhvatite mišić kao da ćete podići ruku i povucite unatrag. Brojite 10 sekundi. I idite prema naprijed. Još 10 sekundi. Ispuštajte se sve do lakta. Malo spustite ruku, uhvatite kožu i mišiće, podignite, povucite unatrag, držite 10 sekundi. I prema naprijed držite 10 sekundi i spuštajte se. Radite to sve do lakta. Podsjećam, ako imate neku bolnu točku, povucite mišić prema gore i držite mišić u tom položaju, jer će bol popustiti. I na kraju napravit ćete slično kao s trapeznim mišićem. To je ovaj mišić ovdje na ramenu. S istim otvorenim hvatom povucite trapezni mišić prema gore i gurnite ga unatrag. Brojite do 10. Gurnite ga prema naprijed. Brojite do 10 sekundi. Ovaj mišić, budući da je velik, vrlo snažan i obično je povezan s emocionalnim stanjima poput stresa i anksioznosti, treba ćete ponoviti ovaj pokret nekoliko puta. Predlažem da ovaj pokret na mišiću trapezu napravite 3 do 5 puta. Nakon ovih pokreta, ove 3 vježbe, osjetit ćete svoju ruku puno lakšom, čak i ako nemate nikakvu bol, nikakve tegobe s ramenom ili rukom. I samo da napravimo brzi sažetak, to su 3 pokreta koja ste naučili u ovom videu. Prvi, klizanje kože preko mišića. Počinje na ramenu, spušta se do lakta i vraća natrag do ramena. Ponoviti 3 puta. Zatim pokušajte povući mišić i držati ga 10 sekundi gurajući ga unatrag. 10 sekundi gurajući ga naprijed. Ispuštajte ruku prema laktu. I posljednja vježba, posljednji pokret, je napraviti isti taj pokret koji ste napravili s rukom na trapeznom mišiću. Ovaj preporučujem da ponovite od 3 do 5 puta, jer je to snažan mišić i jako je povezan s emocijama. Aleksandre, koliko puta to trebam raditi? Možete i trebate to raditi kad god osjetite potrebu, kad god osjetite neku nelagodu, neku bol. Radit ćete ove 3 vježbe koje su izuzetno brze i jednostavne, ali pružaju pravo olakšanje za cijelo područje ramena i ruke. I jeste li uživali u ovom videu? Ako me gledate preko Facebooka, lajkajte ovdje dolje. Lajkajte moju Facebook stranicu dr. Aleksandre Mota. Tako ćete primati i pratiti. Svaki tjedan ću objaviti 2 ovakva videa, donoseći praktične i jednostavne savjete kako možete smanjiti svoju bol i imati bolju kvalitetu života. Napišite u komentarima ispod što ste osjetili. Jeste li osjetili da vam je ruka lakša? Je li vam se bol smanjila ili nije? Označite nekoga tko se žali, a znate da ima bolove u ramenu.
Ako me gledate na YouTube-u, lajkajte, pretplatite se na moj kanal i dobivat ćete među prvima sve video zapise koje ću ovdje objaviti. I još jedan savjet. Ostavit ću ovdje u opisu ovog videa poveznicu za prijavu na moju VIP listu. Ili, ako želite, posjetite našu stranicu segredos.da coluna.semedor.com.br. I tu ću završiti. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.